Riječ za život za kolovoz 2023. godine je iz Matejeva evanđelja, 15. poglavlje, 28. redak i glasi: O ženo, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako želiš. Isus se povukao u Tirske i Sidonske krajeve, u tuđu zemlju. Čini se da je tražio malo odmora za sebe i učenike, a možda i samoću, tišinu, molitvu, zaklon. Odjednom do njih dopre plač žene koja, kao ni drugi likovi u evanđelju, nema ime. Njezina je nazočnost učenicima smetala i uznemiravala ih, pa su molili Isusa da joj udovolji kako bi je se riješili, jer viče za nama, govorili su. Ona ne odustaje, iako nije Izraelka, žena je, a učitelj ne mari za nju. Ona je majka očajna, jer joj je kći teško opsjednuta. Prilazi Isusu, uporno želeći osobni susret s njim, pada ničice pred učitelja, ustrajući u svojoj molbi za pomoć. Isus joj upućuje iznimno oštre riječi. Ne priliči uzeti kruh djeci i baciti ga psićima. O ženo, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako želiš. Žena prihvaća odbijanje, shvaća da njezin svijet ne spada u Isusovo primarno poslanje. Pretpostavlja da njegov Bog ne dijeli milosti kao stroj, već kao otac traži istinski odnos koji polazi od priznavanja vlastite nedostatnosti. Žena je svjesna toga, gleda Isusa u oči i kaže: Da, Gospodine, ali psići jedu od mrvica što padaju sa stola njihovih gospodara. Ona, tako reći, postavlja Isusa pred zid, a on biva ganut poniznošću koja se zadovoljava mrvicama. Čak i njezino vikanje izražava vjeru kada ga zove: Gospodine, sine Davidov. O ženo, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako želiš. Njezina je velika vjera u evanđeljima opisana s nekoliko glagola. Žena izlazi i ide prema Isusu. Viče, plače, traži smilovanje, priznaje ga Gospodinom i pada ničice pred njega. Ustrajna je i sigurna da je nemoguće Gospodinu moguće. Na Isusovu oštrinu odgovara beskrajnom logikom. Majčinska ljubav i povjerenje njezina su snaga i ozdravi joj kći toga časa. Ova je riječ slika žive i djelotvorne vjere jedne osobe. Ona istodobno pokazuje muku i hod prve kršćanske zajednice, a njoj se Matej i obraća u otvaranju nežidovskom svijetu koji je u traženju i posjeduje veliku vjeru. O ženo, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako želiš. Kao i kod šizofreničarke, i naša vjera može upasti u krizu uslijed iznenadne poteškoće, nepredviđenog događaja što remeti naše planove, zbog ozbiljne bolesti, trajanje bolne situacije, a možemo dodati
i zbog odsutnosti mira u svijetu, strukturnih nepravdi, teško oboljelog planeta, obiteljskih i društvenih sukoba. Naša slabost može biti i nedostatak ustrajnosti i potpunog povjerenja. Bog dopušta da naša vjera prolazi kroz teške i ponekad besmislene situacije. On ju želi pročistiti, želi vidjeti znamo li se uistinu predati njemu, vjerujući da je njegova ljubav mnogo veća od naših planova, želja ili očekivanja. Upravo se to dogodilo Salibu i on je bio prisiljen napustiti svoj grad Homs u Siriji i svoje stare roditelje. Radnja njegova oca staklara uništena je tijekom rata u razornom gradu. Kao i drugi mladi, Salib je mislio da negdje drugdje mora potražiti novu priliku, ali nije odustajao. Sa svoje 22 godine, pun svojeglavosti, nije odustao dati doprinos svom ranjenom narodu. Iskoristio je priliku i uključio se u projekt Restart. Otvorio je svoj mini market u kojem će njegovi sugrađani kupovati sireve, jogurt i maslac što ih proizvodi njegova mama, kao i mahunarke, ulje, začine, kavu. Dobit će hladnjak i generator za struju. Sa svojim će starim ocem u danima kada trgovina bude zatvorena dijeliti košare s hranom obiteljima bez sredstava za život. O ženo, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako želiš.